Tako je, prije nekoliko minuta otvoren je muzej ovdje u manastiru Žitomislić, kojega je svečano otvorio republički tajnik za vjere Dragan Davidović. To je ujedno i institucija koja je u najvećoj mjeri financirala izgradnju ovog muzeja i to uz potporu Federalnog ministarstva kulture. Uz 50 srpskih, ruskih i italokretskih ikona koje su ovdje izložene, najznačajnija je Žitomisličke dvjerite ikona Bogorodice iz italokretske skupine koja je jedna od četiri takve vrste u svijetu. Sve su ikone restaurirane i vraćene su u eparhiju. Uz ikone manastir posjeduje i 6 vrijednih knjiga, od toga 5 rukopisa, najstariji datira iz 14. stoljeća. U muzeju je postavljena i zbirka srebrnih predmeta za crkvenu uporabu, uglavnom one datiraju iz 17. stoljeća. Još recimo da je ovaj manastir izgrađen 1566. godine, iste godine kada je izgrađen i stari most u Mostaru. Manastir je obnovljen 2005. godine i sve do danas predstavlja najznačajniji duhovni i kulturni centar pravoslavaca u Hercegovini. Proglašen je ujedno i nacionalnim spomenikom u našoj zemlji. Toliko za D1 iz Žitomislića.